Infiniti QS Inspiration je koncept sportskog sedana razvijenog za novo doba električnih automobila. Ovaj sedan nudi novu perspektivu sportskih limuzina s povišenom pozicijom u vožnji i elektrificiranim pogonom na sve kotače. QS Inspiration koncept nagovještava elektrificiranu budućnost tvrtke u kojoj će brend ponuditi električne te e-power pogone u cijeloj liniji. Fleksibilna arhitektura koncepta razvijena je kako bi se smjestili elektrificirani pogoni visokih performansi, niskonaponski akumulator i dva snažna električna motora, po jedan na svakoj osovini. Koncept je omogućio Infinitijevim dizajnerima da reinterpretiraju tradicionalni trodjelni dizajn s novim proporcijama eksterijera i prostranim interijerom, nalik na dnevni boravak. U unutrašnjosti je jasan fokus na vrhunske materijale kao i na vrhunsku tehnologiju. S vanjske strane najupečatljiviji je dizajn prednje strane, gdje prodorna prednja svjetla i nedostatak rešetke pridonose općenitom mišićavom izgledu. Infiniti's QS Inspiration konceptom potvrđuje novi stvaralački smjer za nadolazeća elektrificirana vozila i nagovještava novu generaciju elektrificiranih proizvodnih modela tvrtke koje će brend predstaviti u godinama koje dolaze. Elektrifikacija je prilika da se Infiniti globalno redefinira kroz modele s visokim performansama i niskim emisijama, koji nudi uzbudljivo iskustvo vožnje i povjerenje u cijeli raspon vozila.